Glumci Dragan Marinković Maca i Hazim Mujčinović u BKC-u Tuzla zajedno sa kolegama stand-up komičarima Filipom Andronikom i Navidom Bulbuljom održali su humanitarnu stand-up veče Zarslana. Ova ali i mnogi druge humane priče nastale su u trenutku kada je vijest o oboljelom 6-mjesečnom dječaku Arslanu Kulačiću odjeknula društvenim mrežama. Povod je jasan. U petak na večer smo svi dobili tu poruku u inbox, neko se zaista zadao da pomogne malom Arslanu. Ja sam razmišljao šta u tom trenutku uraditi. Uključio sam live na Facebooku i pozvao ljude da se priključe. To je bilo hiljadama ljudi koji su tražili račun da uplate, telefon da zovu. Objašnjavao sam na licu mjesta šta u stvari raditi. Onda mi se javio kolega i prijatelj, jaran drug, Dragan Marinković Maca, kojeg evo čekam sad da dođe i da nastupimo, kaže hajmo nešto napraviti. Naime, malenom Arslanu pri rođenju dijagnosticiran je tumor na mozgu. Operisan je na UKC-u Tuzla. Nažalost, tumor se vratio i Arslanu je sada potrebno liječenje u Istanbulu, za koje su potrebna velika novčana sredstva. Pomoć svih dobrih ljudi u cijeloj Bosni i Hercegovini te dijaspori uveliko je pokrenuta. On je trenutno prevezen u Tursku gdje mu je hitno urađena operacija, a za hemoterapije i dalje liječenje u Turskoj potrebno je 133.000 eura. Smijeh je kao lijek, ono, za sve nas. Svi smo mi manje više izloženi. Naravno, poredim muke roditelja malog Arslana i sijaset druge djece i odrasli, jeli, manje više ljudi koji imaju tih zdravstvenih problema, ali jeli, vremena su vrlo turbulentno, tako da je zaista smijeh kao lijek za sve nas. Žalostno je što je ovo postalo nekako uobičajeno. To je žalostno, naš da se rad liječe SMS-om i ostalo. To je već godinama, decenijama, da ne kažem, to je nekako žalostno, ne do Bog nikome. Ali eto, sreća pa su mi merhametlička baj, to je raz uvijek nekako skupi. Hvala još jednom vama svima koji ste podržali ovu akciju i naravno svoje večerašnje publici koji su izdvojili i sredstva i vrijeme da podrže ovaj projekt. Tako je maleni Arslan, nažalost, svojom bolešću ujedinio sve dobre ljude koji mu žele na bilo koji način pomoći. Održane su humanitarne dječje predstave Bosanska bajka u BKC-u Tuzla, Vrh svijeta DJ Šampinjon glumaca Gradskog pozorišta Živinice u BKC-u Živinice. Teatar Kabaret Tuzla od 7. februara najavljuje izvođenje 5 humanitarnih predstava. Ekipi glumaca i komičara u Noći humanosti i smijeha humanitarno stand-up veče Zarslana nastupila je i grupa Jutro te tuzlanski DJ-evi. Žao mi je što je povod takav, ali opet se nadam da će svi izaći zadovoljni, jer ovo su velikani stand-upa, tako da ne sumnjam da će biti dobra zabava, ako ja ću imati taj upozoreni background, neki kao humanitarni karakter. I nadam se da ćemo što više, ne večeras, nego inače, skupiti materijalnih sredstava i za Arslana i da će to nekad sutra, preko sutra i za drugu djecu i druge bolesne ljude neko drugi prepoznat. Sva prikupljena sredstva bit će uplaćena na račun Arslanovog oca Sabahudina, koji se svakoga dana iz sveg srca neizmjerno zahvaljuje svima koji su uz njegovog sina, njegovu porodicu, svima koji ih podržavaju u ovoj borbi za život malog Arslana. Baš je bila stresna ova sedmica, svi su razmišljali o tom dječaku, onda su se pojavila i druga djeca, odnosno druge priče koje treba podržati i zaista mi živimo u jednom neuređenom društvu gdje moramo ovakve korake praviti, a evo mi smo tu da makar malo razgalimo. Ujedinjeni humanitarci pomaži u liječenju Sanjina Divkovića iz tuzlanskog naselja Bukinje, dječaku koji od rođenja boluje od poremećaja cerebralnih kretnji. Stoga će u organizaciji kulturno-umjetničkih društava Bukinje i gradskog dječjeg omladinskog folklornog ansambla Tuzla 9. februara u BKC-u Tuzla biti održan humanitarni koncert uz igru pjesmu i zdravlje Sanjina Divkovića.